Poštovani gledatelji televizije Šibenik, mir vam i dobro. Nalazimo se u Šibenskoj katedrali ispred lika Blažene djevice Marije Gospe Ozdravlja, a u ovom ćemo prilogu upravo progovoriti više o pobožnosti prema Blaženoj djevici Mariji Gospi Ozdravlja i o samom nastanku tog blagdana. Ovaj je blagdan poznat u crkvi još od 543. godine kada je u Jeruzalemu pokraj Jeruzalemskog hrama sagrađena crkva Svete Marije Nove. Međutim, ova pobožnost prema Blaženoj djevici Mariji Gospi Ozdravlja i ovaj blagdan posebno je zaživio u našim krajevima zahvaljujući Mletačkoj republici u 17. stoljeću. Naime, 1630. godine u Mletačkoj republici zavladala je pošast kuge, tako da je samo u jednoj godini u Veneciji preminulo 80.000 osoba. Stoga je Mletački senat odlučio učiniti zavjet Blaženoj djevici Mariji, da će, ako oslobodi Mletačku republiku od kuge, sagraditi joj crkvu. To se uistinu i dogodilo 21. studenog 1631. godine, kada je u Veneciji kao zahvala Gospi za ozdravljenje od kuge sagrađena crkva Madonna della Salute, dakle crkva posvećena Gospi Ozdravlja. Tu crkvu vjernici danas posjećuju kada dolaze posjetiti Veneciju. Ono što je bitno za naš grad je to da se ova slika Gospe Ozdravlja nalazi ovdje u katedrali Šibenskoj. Isto tako ona se slavi na poseban način u Dubravi Šibenskoj, a i časne sestre Franjevke od Bezgrešne u svojoj kapelici isto tako posjeduju sliku Gospe Ozdravlja. Nalazimo se u Dubravi, u crkvi Gospe Ozdravlja, koja je već tradicionalno hodočasničko mjesto na blagdan Gospe Ozdravlja ne samo vjernika koji potječu iz Dubrave i koji žive u Dubravi, već i građana cijeloga grada Šibenika. Kada govorimo o bolesti, onda smo svjesni toga da je ona često gost u našim životima i da će to tako biti do konca svijeta. U bolesti čovjek iskusi svu svoju nemoć, svu svoju ograničenost i osjeća koliko je potreban pomoći. I zato je dobro da se upravo na blagdan Gospe Ozdravlja utječemo Bogu kako bi nam podario po zagovoru Blažene djevice Marije zdravlje duše i tijela. Znamo da ljudi na ovome svijetu najviše čeznu za zdravljem, možemo reći tjelesnim, a i duhovnim zdravljem. I ljudi se u tim svojim nevoljama utječu na razne strane, a imamo iskustva iz naše vjerske prakse da se ljudi najviše obraćaju Majci Božjoj, Majci našoj, Blaženoj djevici Mariji. Ja uvijek tumačim da smo mi uvijek, premda odrasli, kao djeca i tražimo utjehu, a najlakše se traži utjeha i dobiva se od svoje majke. Time što je Blažena djevica majka i Božja i naša, onda se ljudi, rekao bih, najviše njoj utječu za pomoć u raznim bolestima. Krist je postao čovjekom, utjelovio se. I zato je dostojno i pravedno da se Kristu kao svome Gospodinu i kao svome bratu obraćamo za pomoć u svim životnim situacijama u kojima osjećamo poteškoće, a to se osobito odnosi na bolest. Međutim, često se događa i nama vjernicima da se obraćamo raznim reiki majstorima, bioenergetičarima, raznim ljudima koji se bave istočnjačkim praksama kako bi kod njih potražili zdravlje. To jednom kršćaninu ne doliči
jer mi moramo biti svjesni svoga dostojanstva, da smo Kristovi i da smo otkupljeni njegovom krvlju. I zato crkva pred nas stavlja i sakramenat ozdravljenja. Sakramenat ozdravljenja je bolesničko pomazanje, ali čovjek ozdravlja ponajviše u sakramentu koji se svakodnevno slavi u našim crkvama, to je sakramenat svete ispovjedi. I zato je blagdan Gospe ozdravlja savršena prilika da se čovjek pomiri s Bogom u sakramentu svete ispovjedi, da se pomiri sa svojim bližnjima i da na taj način ozdravi svoju dušu, da ponovno stupi u zajedništvo s crkvom i s braćom i sestrama. Isto tako poželjno je da se na blagdan Gospe ozdravlja svaki vjernik pričesti i na taj način sjedini s našim Gospodinom Isusom Kristom. Evo, zadaća je svakoga od nas u životu upoznati Božju volju i tu Božju volju koju upoznamo provesti u djelo. A u evanđelju koje se čita na Gospu ozdravlja, Krist govori da su njegova braća i sestre i majke i otac i prijatelji i tako dalje, svi oni koji upoznaju njegovu volju i koji je u život provode. Nalazimo se u Šibeniku, u samostanskoj kapeli časnih sestara Franjevke od Bezgrešne, koja je posvećena Gospi ozdravlja. Inače, još u starom samostanu postojala je također kapelica koja je isto bila posvećena Gospi ozdravlja, a tako i danas, otkad su se sestre od 1957. godine preselile u ovaj novi samostan. Naša slika Gospe ozdravlja je čudotvorna slika. Imamo i zapise o uslišanim molitvama vjernika koji su se od početka molili pred ovom slikom. Slika ima svoju dugu povijest. Iz 16. stoljeća iz Venecije braća Omelići, slavni Šibenčani koji su se proslavili u borbi protiv Turaka, ovu sliku su donijeli i poklonili našoj majci Klari i prvim sestrama. Tako ova naša Majka Božja prati nas, evo, 4. stoljeće. Sestre su se od početka posvetile Majci Božjoj, jer ona nam je uzor i nadahnuće kako najbolje nasljedovati Isusa Krista. Ona nam je i majka, zaštitnica i sestra. Svakodnevnom molitvom krunice s Marijom ulazimo u otajstvo Isusova života, njegova silaska na zemlju, njegove muke, smrti i uskrsnuća. Sestre svojom pobožnošću, one su prenijele molitve i na ovaj narod naš, tako da svake godine u ovoj kapeli mi imamo molitvu devetnice. Na sam dan naša kapela bude ispunjena vjernicima. Pa evo i ove godine preporučamo i pozivamo naše građane neka nam se pridruže u molitvi. Dragi gledatelji, na kraju nam preostaje još jednom zagledati se u lik naše nebeske majke, koja obiluje vrlinama. Izdvojio bih samo dvije od njih. Prva od njih bila bi Marijina pravovremenost, a druga Marijina dobronamjernost. Kada govorimo o Marijinoj pravovremenosti, onda mislimo na to da je blažena djevica Marija uvijek znala kada treba istupiti naprijed, kada se treba istaći među drugima, a kada se treba povući i živjeti u tišini. Marija je uvijek znala kada treba govoriti, a kada treba šutjeti. Evo, bilo bi sasvim lijepo da upravo od primjera blažene djevice Marije i mi u svom životu znamo kada trebamo istupiti naprijed, kada nešto reći, a kada se povući i kada šutjeti. To ne možemo znati sami od sebe. Zato su nam potrebna nadahnuća Duha Svetoga kojeg ćemo osluškivati u svom srcu i biti mu poslušni. Nadalje, Marijina dobronamjernost. Marija je bila žena koja je svima željela dobra. Ona je živjela u miru sa svima. Nije bila u zavadi s drugima. I zato je poruka i ove svetkovine Gospe ozdravlja da se još jednom upitamo, jesmo li u miru sa svima? Možemo li svakome čovjeku pružiti ruku ili prolazimo na ulici pored nekih ljudi, a da im se ne možemo javiti? Evo, Marija želi da Božji mir
uđe u naša srca, da uđe u naše međuljudske odnose, da budemo u miru sa svojim članovima obitelji, sa svojim prijateljima, da države budu u miru jedne s drugima ili kad to sve skratimo, da Božji mir uđe u sva ljudska srca i u sve ljudske institucije. Evo, od srca vam čestitam svetkovinu Gospe Ozdravlja i neka vas prati zagovor naše nebeske majke i neka vam ta nebeska majka udjeli i zdravlje duše i tijela.